Dobar dan i dobrodošli na tutorial kako napraviti Gmail račun. U ovom tutorialu ćete saznati kako i na koji način možete napraviti vaš Google Mail i kako koristiti osnovne postavke Google Maila. Prvo ću vam pokazati koja tri različita pretraživača možete koristiti kako biste uopće mogli doći do vašeg Google Maila računa. Prvi od njih je Google Chrome koji trenutno koristim. Možete koristiti Mozilla Firefox ili Microsoft Edge koji se još prije zove Internet Explorer. Za početak pokazat ću vam dva načina kako možete doći do vašeg Gmaila, to jest kako se registrirati na vaš Gmail račun. Prvi način koji ću pokazati je pisanje u URL, ako Google jednostavno nije početni pretraživač. Ovdje možete upisati vaše pretraživanje, a to je Gmail registracija. Nakon pritiska Enterom dobijete pretraživanja i prvi rezultati moraju biti izradite Google račun. Lijevim klikom na tu poveznicu otvara vam se postavke za izradu vašeg Google računa. Ako je Google vaš početni pretraživač, na drugi način možete doći tako da u desnom kutu stisnete lijevim klikom Gmail, te nakon toga otvorit će vam se njihova stranica na engleskom jeziku, s kojom u desnom kutu stisnete lijevim klikom Create an account, te će vam se otvoriti prijašnje postavke za izradu Google računa. Jezik možete promijeniti u donjem lijevom kutu. Možete ga promijeniti na hrvatski jezik, te će sve postavke i riječi biti na hrvatskom jeziku. Prvo što trebate upisati je vaše ime, primjerice Ivan, te nakon toga upišete vaše prezime, primjerice Horvat. Nakon toga upisujete vaše korisničko ime, primjerice moje Ivan Horvat 767, te vaše ime mora biti zajedno bez razmaka. Vaše ime može generirati sam Google ili vam može ponuditi već dostupna slobodna korisnička imena. Ako je vaše korisničko ime zauzeto, možete slobodno ga promijeniti po vašoj volji kombinacijom slova ili brojka. Sljedeće što morate napisati je vašu zaporku. Vaša zaporka mora imati najmanje 8 znakova, te mora biti kombinacija slova, brojki i simbola. Nakon toga vašu zaporku morate potvrditi. Potvrditi ju možete s desne strane od zaporke, te gdje morate upisati ponovno vašu zaporku koju ste već upisali s lijeve strane. Nakon što upišete vašu zaporku, možete pregledati da li ste točno upisali vašu zaporku sa desne strane, gdje možete lijevim klikom prikazati vaše zaporke koje ste napisali i s lijeve i s desne strane. Nakon što ste vidjeli da su vaše zaporke točne, lijevim klikom kliknete dalje, te vas Google-ov račun dovodi do potvrde vašeg telefonskog broja. Ovdje Google radi vaše sigurnosti želi provjeriti da li ste to doista vi, a ovaj način možete riješiti tako da upišete vaš broj telefona ili kućnog ili mobilnog telefona, te nakon što upišete vaš broj telefona, pritiskom na tipku dalje, nastavljate vašu registraciju. Nakon što ste upisali vaš telefonski broj, nakon 20 sekundi dođe poruka na mobitelu sa kodom za aktivaciju u SMS poruci koji počinje sa slovom G i crticom i šestorazdomenkastim brojem. Šestorazdomenkastim broj dobit ćete u vašoj SMS poruci koju morate kasnije upisati u ovaj stupac. Nakon što upišete taj kod, primjerice ovaj kod koji sam ja upisao, primjerice 157050, taj kontrolni kod koji ste dobili uz pomoć SMS poruke i vašeg broja služi samo radi potvrde vaše sigurnosti koje Google želi provjeriti da li ste to doista vi.
Umjesto toga možete zatražiti poziv na vaš govorni automat. Nakon što ste unijeli vaš kontrolni kod, lijevim klikom na verificiraj, nastavljate vašu registraciju. Sljedeći dio vaše registracije je ispuna vaših osobnih podataka, poput vašeg datuma rođenja, spola i ostalih podataka. Primjerice, ovdje možete vidjeti vaš telefonski broj koji ste upisali, te druge osobe neće moći vidjeti vaš telefonski broj koji ste upisali i dali Google. Sljedeći korak je e-mail adresa za oporavak. Ona nije obavezna, ali ako već imate postojeću e-mail adresu, možete je upisati. Ja je trenutno neću upisivati. Sljedeći korak je vaš datum rođenja, gdje možete odrediti vaš mjesec, dan i godinu rođenja. Primjerice, siječanj, dan prvi, godina 1990. Sljedeći korak je vaš spol. Lijevim klikom na spol možete odrediti vaš spol, primjerice muškarac. Nakon toga ispunili ste sve podatke, te možete provjeriti zašto Google traži vaše osobne podatke lijevim klikom na te podatke. Sljedeći korak je pritisak lijevim klikom na dalje, gdje vidite uvjete privatnosti koje morate prihvatiti da biste izradili vaš Google račun, gdje vam Google govori zašto i na kako i na koji način koriste vaše podatke. Primjerice, podaci koji obrađuju kada upotrebljavate sami Google. Jedan primjer od toga je da kada napravite vaš Google račun, adresa, vaše ime i telefonski broj bit će njih dostupan samom Google, ali ne i ostalim korisnicima. Jedan primjer toga je zašto i obrađuju same podatke. Te podatke obrađuju za pomoć i prizade i kreiranju njihove usluge da bude što bolja za vas. Te zašto kombiniraju vaše podatke kako bi dobili što bolju tražilicu i pretraživanja Google maila i samog Google pretraživača. Na kraju vam govore da je kontrola u vašim rukama, da ovisno o vašim postavkama računa, neki dijelovi vašeg računa neće biti vidljivi drugim korisnicima, te ih neće koristiti. Nakon što ste povukli klizni prozor do kraja, lijevim klikom možete kliknuti slažem se, gdje ćete nastaviti vaš dio registracije. Ovo je zadnji korak pri izradi vašeg Google Mail računa, gdje će vam se pojaviti početna poruka sa dobrodošlicom, te će vam na toj poruci objasniti neke osnovne postavke Google računa, te koje sve ostale postavke Gmail račun vama daje. Jedan od takav je primjerice različiti dijelovi za različite poruke, gdje možete vidjeti da vaši pretinci poruke neće biti zatrpani. Ako ovaj dio poruka i dobrodošlice želite zaustaviti, u gornjem desnom kutu možete naći tipku X, kako biste ugasili poruku dobrodošlice i nastavili surfat. Ako želite vidjeti ostale mogućnosti, kliknite lijevim klikom na sljedeće. Ovdje možete vidjeti kako možete osobno odrediti vaš pretinac pristigle pošte, iako vam to uopće nije potrebno. Ali možete vidjeti koji su primjeri pozadine Gmaila. Klikom na sljedeće, idemo na daljnji korak, gdje možemo vidjeti da Gmail može biti na različitim uređajima. Nakon klika na sljedeće, dolazite do zadnjih dijelova vaše poruke dobrodošlice, gdje možete vidjeti da možete komunicirati s ljudima preko Gmaila. Sada vidite da je vaša adresa spremna za upotrebu, te klikom idi na Gmail nastavljate sa radom na vašem Gmail računu. Ovdje možete vidjeti tri različita maila kojeg ste dobili. Te mailove možete dobiti na različitim prozorima tipa društvene mreže ili promocije. Sada ću vam objasniti neke osnovne korake za lakše snalaženje na vašem Gmail računu. Jedno od toga je kako pogledati vašu poruku. Lijevim klikom na vašu poruku možete otvoriti sadržaj vaše poruke te vidjeti što vam je sami pošiljatelj poslao. Ovdje možete vidjeti sadržaj same poruke i ono što vam je zapravo pošiljatelj poslao. Ako se želite vratiti nazad na vaše poruke,
U gornjem ljevom kutu možete stisnuti lijevim klikom nazad na pristigle poruke, gdje ćete se vratiti na naslovnu stranu vašeg e-maila. Sad ću vam pokazati kako poslati poruku. Lijevim klikom na nova poruka, u desnom kutu otvorit će vam se prozor nova poruka gdje imate primatelja. To je osoba kojom želite poslati vašu poruku. Ovdje morate upisati e-mail adresu vašeg primatelja, to jest osobe s kojom želite komunicirati. Primjerice, ja ću vam pokazati kako nekome poslati e-mail poruku. Primjerice, napišete Ivan Horvat 767 znak et ćete napisati tako da stisnete na tipkovnici Alt Gr i tipku V, te nakon toga će vam se pokazati znak et. Nakon toga upisujete ostatak e-mail adrese. Nakon što ste upisali vašu e-mail adresu, pišete samu temu ili predmet vaše e-mail adrese. Primjerice, ja ću napisati pozdrav. Te nakon toga možete upisati sami sadržaj vaše poruke koje želite poslati. Ja ću, na primjer, napisati sadržaj poruke. Nakon što ste napisali vašu e-mail adresu, možete je poslati tako da u donjem kutu stisnete lijevi klik na pošalji, te će se vaša e-mail adresa poslati pošiljatelju. U ovom slučaju poslao sam mail samome sebi, tako da vam pokažem kako izgleda kada dobijete vašu e-mail adresu. Ovdje možete vidjeti vašu pristiglu poštu. Ako imate pokraj pristigle pošte neki broj, znači da ste dobili vašu Gmail poruku. Kada kliknete lijevim klikom na pristigla pošta, otvorit će vam se vaša poruka tipa moja, gdje možete vidjeti pošiljatelja i osobu koja je poslala samu poruku, te sami sadržaj poruke. Nakon toga možete se vratiti nazad na pristiglu poštu, te dalje nastaviti s radom na vašem Gmail računu. Sada znate koristiti vaš Gmail račun i kako poslati nekome e-mail poruku. Thank you.